Cvijeće male Ide. Moje jadno cvijeće skoro je mrtvo, požali se mala Ida. Još sinoć bilo je tako lijepo, a sada vene. Pokazala je cvijeće studentu koji je sjedio na sofi, a djevojčica ga je vrlo voljela jer joj je običavao pričati divne priče i znao izrezivati začudne slike iz komada papira. Srca u kojima su bili mali plesači, cvijeće i velike dvorce čije su se vrata mogla otvoriti. Bio je to vedar mladić. Zašto je cvijeće tako klonulo? Upitala je. Zar ne znaš? Odvrati student. Cvjetovi su cijelu noć plesali pa su iscrpljeni, zato su objesili čaške. Ali cvijeće ne zna plesati, bunila se Ida. O, da, zna, uvjeravao ju je student. Noću, kad se svi zavučemo u krevete, cvijeće vrlo veselo poskakuje unaokolo. Svake noći priređuje ples. Smije li i malo cvijeće ići na ples? Zanimalo je djevojčicu. Da, smiju ići i tratinčice i đurđice. A gdje pleše najljepše cvijeće? Sjećaš li se cvjetnoga vrta u Kraljevoj ljetnoj palači kamo odlaziš bacati kruh labudovima? Tu se održavaju svečane plesne večeri. Jučer sam išla onamo s majkom, izjavi Ida, ali na drveću nije bilo ni jednog lista i uopće nije bilo cvijeća. Kamo je moglo otići? Ljeti ga ima tako mnogo. Kralj i kraljica zimuju u gradu, a kad oni odu, cvijeće se preseli u palaču i krasno se zabavlja. Trebala bi ih vidjeti. Dvije najljepše ruže sjede na prijestolju i glume kralja i kraljicu, a crvene pjetlove krijeste poredaju se s oba dvije strane i klanjaju se kao da su dvorjanici. Onda ulazi najljepše cvijeće i počinje svečani ples. Plave ljubice pretvaraju se da su pomorski pitomci pa plešu sa zumbulima i šafranima koji zovu gospođice. Tulipani i veliki žuti ljiljani nalik su na stare dame pa sve nadgledaju i paze da nitko ne luduje. Ali, prekine ga Ida, cvijeću sigurno ne dopuštaju održavati ples u kraljevskoj palači. Nitko ne zna za to, odvrati student. Stari noćni čuvar koji pazi na dvorac povremeno prođe kroz tu prostoriju, ali budući da nosi veliki svežanj ključeva, cvijeće čuje zveckanje pa se posakriva. Ponekad čuvar ponjuši zrake i pomisli, siguran sam da se osjeća cvjetni miris, ali nikada ih nije vidio. Oh, odlična priča, usklikne Ida i zaplješće. Bih li ja mogla vidjeti cvijeće? Naravno, potvrdi student. Kad sljedeći put budeš ondje, samo proviri kroz prozore i sigurno ćeš ih ugledati. Upravo sam danas vidio kako duga žuta narcisa počiva na sofi pretvarajući se da je dvorska dama. A što je sa cvijećem u botaničkom vrtu? Može li i ono ići na ples jer put je dug? Da, i oni mogu ići. Cvijeće može letjeti ako to doista želi. Leptiri su upravo to, cvijeće koje je poskakalo s peteljki, počelo mahati laticama kao krilima i odletjelo. Neki od njih nikad se ne vrate na peteljke, nego im narastu prava krila, pa cijeli dan lepršaju naokolo. Vjerojatno si ih često vidjela. No možda cvijeće u botaničkom vrtu nije nikada čulo što se događa u palači. Kad sljedeći put budeš ondje, nagni se i šapni cvijetu. Večeras je svečani ples u ljetnoj palači. A onda počekaj pa ćeš vidjeti. Cvijeće ne može čuvati tajnu. Cvijet će šaptom javljati drugom cvijetu, a kad padne noć svi će odletjeti. Profesor koji se brine za njih otići će u vrt i vidjet će da je sve cvijeće nestalo. Imat će o čemu razmišljati. Ali kako može jedan cvijet drugome javiti da će biti ples? Ne mogu govoriti. Ne govore riječima, pouči je student, ali razgovaraju znakovima. Jamačno si vidjela kako cvijeće kima i njiše se na povjetarcu. Cvjetovi se međusobno razumiju, baš kao i mi kad razgovaramo. Razumije li ih profesor? Upita Ida. Naravno da ih razumije. Njeno jutra izašao je u vrt i vidio kako krupna ljuta kopriva šušti lišćem na lijepu malu crvenu karanfilčicu i govori, budi moja.
Profesor nikako ne voli takve razgovore, pa je udario koprivu po prstima, to jest po listovima, kako bi ti rekla, no kopriva ga je opekla, pa se profesor od tad boji dodirnuti tu biljku. Vrlo zabavno, nasmije se Ida. U taj čas umiša se mrzovoljni stari vijećnik koji je također sjedio u sobi. Zamisli da netko djetetu poni glavu takvim budalaštinama. Student mu se nije nimalo sviđao. Vijećnik bi uvijek mrmljao kad bi mladić iz papira izrezao neku od svojih duhovitih slika, možda čovjeka koji visi s vješala, a u ruci drži srce jer je osuđen zbog slamanja srdaca, ili staru vješticu koja jaši na metli, a na nosu joj stoji muž i jedva drži ravnotežu. Kakvim glupostima puni dječju glavu, bunio se starac. Budalaština do budalaštine. No Ida je smatrala da student vrlo zabavno pripovjeda i neprestano je razmišljala o njegovim riječima. Čvrsto je vjerovala da su cvjetovi klonuli od umora jer su cijelu noć plesali. Onijela ih je do stolića na kojem su bile njezine igračke i na kojem je lutka Sofija spavala u kolijevci. Moraš biti dobra lutkica, Sofija, upozori je djevojčica. Dopusti cvijeću da noćas spava u tvojoj kolijevci jer bolesno je i mora se oporaviti. Ti možeš spavati u ladici. Lutka nije odgovorila ni riječi, ali dojmala se ljuta što će kolijevku morati prepustiti cvijeću. Ida položi uvele cvjetove u lutkinu kolijevku, pokrije ih i uputi ih neka samo mirno leže, a ona će im skuhati šalicu čaja. Ujutro ćete se mnogo bolje osjećati, izjavi ona, a onda oko kolijevke navuče zastore da cvijeću ne bi sjalo sunce u oči. Cijele večeri razmišljala je o onome što je student pričao. Kad je došlo vrijeme za spavanje, otišla je do prozora pa je, provirivši iza zastora, gledala majčine tulipane i zumbule u loncima za cvijeće. Znam kamo ćete noćas otići, šapne ona, a cvijeće se pravilo da je ne razumije, pa nije pomaknulo ni jedan list, no ona je znala njihovu tajnu. U krevetu je ležala budna, razmišljajući kako bi bilo lijepo kad bi mogla vidjeti kako to divno cvijeće pleše u kraljevoj palači. Voljela bi znati je li moje cvijeće uistinu bilo tamo, pomisli ona, a onda zaspi. Oko ponoći se probudila. Sanjala je o cvijeću i o tome kako vijećnik grdi studenta jer je puni glavu glupostima. U Idinoj sobi bilo je vrlo tiho. Kraj nje, na stoliću, gorila je noćna svjetiljka, a majka i otac su spavali. Baš me zanima leže li još moje cvijeće u lutkinoj kolijevci, pomisli djevojčica, moram to doznati. Sjela je u krevetu i kroz otvorena vrata pogledala u sobu u kojoj je bilo cvijeće. Učinio je se da čuje kako tiho i milozvučno svira glasovi. Sad sve cvijeće pleše, da ih barem mogu vidjeti. No nije se usuđivala ustati jer bojala se da ne probudi oca i majku. Kad bi cvijeće barem došlo ovamo, poželi ona, no nije bilo nikoga, iako je prekrasna glazba i dalje svirala. Djevojčica više nije mogla izdržati. Iskrala se iz kreveta, na prstima otišla do vrata i pogledala u sobu. Iako je noćna svjetiljka bila ugašena, nije bilo mračno, jer kroz prozor su na pod padale mjesečeve zrake, pa se vidjelo skoro kao po danu. Na podu su u 2 duga reda stajali tulipani i zumboli, a lonci za cvijeće na prozorskom okviru bili su prazni. Cvijeće je ljubko plesalo držeći se za lišće i međusobno se vrtjelo. Visoki žuti ljiljan svirao je glasovir, a Ida se sjeti da je taj cvijet ljetos vidjela u vrtu. Izgleda baš kao gospođica Lena, rekao je student, pa premda su se tada svi nasmijali, djevojčici se učini da je cvijet doista jako nalik na gospođicu Lenu, jer dok je svirao, isto je tako okretao glavu s jedne na drugu stranu, a i kimao je po taktu glazbe. Nijedan cvijet nije primijetio malu Idu. Odjednom visoki plavi šafran skoči na stol i povuče zavis oko kolijevke u kojoj je ležalo bolesno cvijeće. Činilo se da su se cvjetovi već posve oporavili, pa su se htjeli pridružiti plesu. Stari porculanski dimnjačar s oštećenom bradom ustane i nakloni im se, a onda cvijeće pohrli plesati. U taj čas nešto tresne sa stola. Bio je to svežanj prutića svezani trakama koji je Ida dobila za fašničku povorku.
Svežić je pomislio da se i on sastoji od cvijeća, a uistinu je lijepo izgledao s trakama koji su lepršale oko njega. Imao je 3 noge i mogao je plesati mazurku, a to nijedan cvijet nije mogao izvesti jer nisu mogli toptati nogama. Na vrhu svežnja bila je privezana voštana lutkica koja je imala šešir sa širokim ovodom baš kao stari vječnik. Činilo se da se lutkica počinje nadimati i odjednom je povikala gromkim glasom. Zamisli da netko djetetu puni glavu takvim glupostima. Budalaština nad budalaštinama. Bila je vrlo slična vječniku, pa Ida nije mogla suspregnuti smijeh. Svežnić je cijelo vrijeme plesao, udarao lutkicu trakama, pa i ona morala plesati, sve dok ga cvijeće mekog srca nije počelo moliti da prestane. Onda se začuje kucanje iz ladice. Mali porculanski dimnjačar uspio joj je odškrinuti, pa iz nje proviri glava lutke Sofije. Održava li se to ples? Začudi se ona. Zašto mi nisu rekli? Smijem li vas zamoliti za ples? Upita dimnjačar. Ti da sa mnom plešeš? Zgražala se Sofija, a onda sjedne na otvorenu ladicu, okrenuši mu leđa. Nadala se da će neki cvijet zamoliti za ples, ali nitko nije došao po nju. Dimnjačar je morao sam zaplesati, a uopće se nije loše kretao. Sofija se nakašljavala. No cvijeće je ni sada nije primećivalo, pa se hotimice stropoštala na pod. Tresnula je, pa se sve cvijeće strčalo i počelo ispitivati je li se ozlijedila, a pritom je Idino cvijeće bilo posebno brižno. No Sofija je prošla bez ikakve ozljede. Idini cvjetovi zahvalili su joj što im je prepustila kolevku, a lutka odvrati da je mogu koristiti i drugi put, jer ona se u ladici osjeća posve ugodno. Onda je sve cvijeće počelo plesati oko nje, na sredini prostorije, u kojoj je bilo poveće jezerce mjesečeve svjetlosti. Sofija je cvjetićima ponovno ponudila da i dalje spavaju u kolijevci, no oni odgovoriše. Hvala, ali neće biti potrebno, ne živimo dugo. Do jutra ćemo umrijeti. Zamoli Idu da nas pokopa u vrtu u kojem su sahranili kanarinca. Sljedeće godine ćemo živjeti i bit ćemo još ljepši. Ne smijete umrijeti, poviče Sofija i poljubi cvijeće. U tom trenutku otvore se vrata primaće sobe, pa povorka vrlo lijepoga cvijeća uđe plešući. Ida nije znala odakle su se pojavili, osim ako nisu došli iz kraljevske palače. Predvodile su ih 2 prekrasne ruže s krunama koje su glumile kralja i kraljicu, a iza njih su, klanjajući se društvu, išle ljubičine i klinčići. Bilo je tu čak i glazbe, makovi i božuri puhali su u graškove mahune dok nisu pocrvenjili u licu, a zvončići su cilikali kao pravi. Bio je to zabavan orkestar. Na kraju cijele te vreme došli su cvjetovi plesači. Ljubice, tratinčice i đuđice, a bilo je lijepo vidjeti kako su se po završetku plesa izljubili. Na posljetku jedni drugima poželješe laku noć, a mala Ida odšulja se natrag u krevet da sanja o svemu što je vidjela. Kad se ujutro probudila, otrčala je do lutkine kolivke da vidi je li cvijeće još ondje. Našla ih je, ali povenule i mrtve. Sofija je još ležala u ladici i dojmala se vrlo pospano. Imaš li mi što reći? Upita Ida, no lutka se pravila nevješta i nije odgovorila ni riječi. Vrlo si ne valjala, ukori djevojčica, no ipak je sve cvijeće plesalo s tobom. Uzela je kutiju na kojoj je bila nacrtana ptica, pa je u nju položila cvijeće. Kad mi se bratići vrate iz Norveške, rekla je, pokopat ćemo vas u vrtu, pa ćete sljedeće godine ponovno niknuti. Idini bratići bili su živahni dječaci po imenu Jonas i Adolf. Otac im je poklonio nove lukove i strijele, pa su ih donijeli sa sobom da ih pokažu rođakinji. Ida im je ispričala sve o sirotom mrtvom cvijeću, pa su dječaci došli na sprovod. Koračali su na čelu, s lukovima preko ramena, a za njima išla djevojčica noseći cvijeće u lijepom lijesu. U kutu vrta iskopali su grob, a onda je Ida poljubila cvjetove i u kuti ih položila u zemlju. Budući da nisu imali pušaka ni topa, dječaci su nad grobom odapeli strijele.